prosvjedi su se proširili gradovima u gotovo svim iranskim pokrajinama. Na snimci s mobitela koji je dobila perzijska redakcija Glasa Amerike vidi se iranska policija kako puca na odlučne prosvjednike u srijedu na večer u sjeverozapadnom gradu Bukan u pokrajini Zapadni Azerbejdžan. Prosvjedi su počeli 16. septembra nakon smrti 22-godišnje Mahse Amini koju je iranska policija za moral uhapsila zbog nepropisnog nošenja marame na glavi. Mahsa Amini bi trebala danas biti živa. Jedini razlog što nije je brutalna represija takozvane policije za moral. To je represija i brutalnost kakvu iranske vlasti vrše nad svojim vlastitim građanima. Na društvenim medijima iranske žene postavljaju snimke kako režu vlastitu kosu kao prosvjed zbog smrti Mahse Amini. Iranski predsjednik Ebrahim Raisi je na zasjedanju Generalne skupštine UN-a rekao da ponosno brani prava svog naroda, ali, kaže predsjedatelj Senatskog odbora za vanjske poslove, Raisi mora da živi u nekoj drugoj stvarnosti. Smrt te mlade žene u rukama policije za moral primjer je da se ne radi o ljudskim pravima kada iranske žene ne mogu u potpunosti uživati svoje mjesto u iranskom društvu. Nije stvar ljudskih prava kada koristite svoj novac ne da bi hranili svoj narod, nego da naoružate razne grupe koje provode terorizam. Glas Amerike je upitao senatora Roba Portmana što misli o izjavi predsjednika Bidena u UN-u da je diplomacija najbolji način nošenja s Teheranom. Po meni, ključno je da nam se pridruži ostatak slobodnog svijeta. Ne samo naši saveznici na Srednjem istoku, od kojih su mnogi zabrinuti smjerom kojim ide Iran, i to ne samo po pitanju nuklearnog oružja, nego i njihovog izvoza terorizma širom regije. No, svi bismo trebali stajati zajedno. Za sada svijet je usredotočen na prosvjede izazvane smrću Mahse Amini, uključujući i ovaj u New Yorku. Teheran kaže da je ona umrla od srčanog udara, ali njena obitelj smatra da to nije vjerojatno.